a u povodu 100. obljetnice rođenja našeg sugrađanina, velikog novinara, posebne osobnosti duha koja je budila kontraverze i Splitu davala karakter koji je do dan danas utkan u sve pore našeg splitskog identiteta. Znate da volim putovati i na tim putovanjima razgovaram s mnogim gradonačelnicima vrijednim. Primijetio sam da svi mi imamo jednu zajedničku stvar, smatramo da je upravo naš grad poseban i specifičan i najljepši na svijetu. Ali objektivno govoreći, jedno mi ovdje u Splitu možemo reći da je zaista to najljepši grad na svijetu. To ja kao znanstvenik. Moji zamjenici i ja nametnuli smo tempo vođeni velikim ambicijama i uvjerenjem da moramo iskoristiti priliku koju su nam dale stičanke i stičane i hvala vam na to. Promjene koje uvodimo su, vjerujem, važne za Split, a i za cijelu Hrvatsku. Provoditi nove političke i upravljačke modele, uvoditi red, često znači plivati protiv struje, ali za nas je taj smjer jedini moguć i njime ćemo ustrajno nastaviti. To nije stvar ideološke naravi, već nije usmjerenje kontra, već upravo beskompromisno ispunjenje obećanja da je javni interes uistinu iznad i ispred svega. A javni interes su novi vrtići i škole, novi komunalni red i sustav odvajanja otpada, prohodne prometnice, uređene ceste, suvremeni dostupan javni prijevoz. Javni su interes i moderna, digitalizirana gradska uprava kao brz i efikasan servis građanima, profesionalizirane, učinkovite i racionalne gradske tvrtke, sređeni, transparentan registar gradske imovine, briga za ranjive skupine i jednake šanse za sve.